Najviše volim kada osmislim ovako neki jednostavan, a ukusan recept koji ne košta puno, a i dobije se puno. I svakome će uspjeti iz prve. U 1 decilitar mlijeka otopite 100 g maslaca, prelite i pofurite 100 g plavog mljevenog maka, dodajte 100 g bijele čokolade, svejedno je, može za jelo ili kuhanje. Otopite i ostavite da se hladi 20 minuta. U drugoj posudi sa strane umiksajte jaje sa 100 g šećera pjenasto. Dodajte onu mješavinu s makom, sada je već mlaka. Po želji ako imate dodajte i žlicu ruma. Kratko sve miksajte i sjedinite pa dodajte mješavinu. 230 g glatkog pšeničnog brašna, pola standardnog paketića praška za pecivo, ja sam stavio oko 7 do 8 g i prstohvat soli. Dobro promiješajte, obavezno sa vilicom, puno je lakše. I ohladite u hladnjaku barem nekoliko sati, može i preko noći. Odvojite pola žlice smjese, oblikujte kuglicu pa dobro i obilno uvaljati u šećer u prahu. Količina smjese je za oko 50 komada. Peći oko 10 do 12 minuta na 190 do 200 stupnjeva, ovisno o jačini vaše pećnice. Izuzetno je ukusno, sigurno ćete biti zadovoljni. Ispod svakog mog videa je pisani recept, postupak i savjeti koji nisu stali u video.